kišama i vjetru, da ih zametu, već ih predajemo potomstvu. Potomstvo je u Njemačkoj, a dica od Borjane i Čovića imaju uhljede, nisi svi, a moja djeca ti su. Ja sam ušao prvi na kupe su ovdje sa pećanom nimešnom policijom, ranjen sam! Sina su prijavio policiju da mi uđe nime Borjana Glava i Čović i HDZ. Eto šta je to? Generalaj, nažuću. Dobro, to ćemo ostaviti. To ćeš ostaviti, jel? Danas je... A koga hvališ? Ja sam ranjen iz mrtve ovdje, ste vidio i gledao. Prijatelj. Nije Čović ni bolje nako ne vedeo, mogu ne te doživiti. Eda i van, kacu. Ma ne poteži me. Ja sam na povjednik specijalne policije. Ja sam ušao ovdje u Kupres. Ja sam ušao s lijeve strane Kupreški vrata, kog Kupreškog puta, ja sam ušao. A general Mio Jelić sa desne strane, sa Hedrovo. A bolje priča gdje sam zaboravio, zaboravio se istoga trenutka se zaboravio sve. Prijatelju, slušaj mi dobro. Bolje svoga znaka, znašite dobro svoga znaka, u svogu mi rada, nema ne priča, nisam jasno, 90 milijonu u Hrvatsku, kada sam uličio. Do zadnjega dana, zato vas i krvio. Zdravo mi je. Slušajte prijatelji, ovo što ste izgovorili sada, u momentu kad se jedan od ratnih zapovjednika koji je ranjavan i koji je krvario od Vukovara do Dubrovnika i u cijeloj Bosni i Hercegovini i kad se obraća mrtvima, treba vas biti sram. Ta priča nije za ovo mjesto, a na ovaj dan. Ovdje častimo i stanjem mrtve. Ali ne na takav način. Na takav način, gospodine. Ja zavoljavam sliju.